Lijep pozdrav poštovani gledatelji, ovo su vijesti televizije Dalmacije. Novih 590 osoba zaraženo je koronavirusom, a 6 ih je umrlo u Hrvatskoj u zadnja 24 sata, izvijestio je Nacionalni stožer civilne zaštite. Trenutno je u državi aktivno 3609 slučajeva zaraze. Na bolničkom liječenju su 744 pacijenta, od kojih na respiratoru njih 76. 533 zaraženih oporavilo se u posljednja 24 sata. Prema izvješću Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije, od ukupno 528 obrađenih testova, danas je 101 novooboljela osoba s područja županije pozitivna na COVID infekciju. Od ukupnog broja novooboljelih 67 osoba su kontakti ranije zaraženih, dok se ostali epidemiološki obrađuju. Ukupno 1646 građana nalazi se u samoizolaciji. Na bolničkom liječenju nalazi se 54 COVID pozitivne osobe u KBC u Split, dok se 9 osoba nalazi na respiratoru. Prema izvješću KBC-a Splitu, protekla 24 sata preminula je jedna ženska osoba u starosti od 89 godina. Osoba je uz brojne komorbiditete bila pozitivna i na COVID infekciju. U gospodarskoj zoni Čaporice u Trilju održana je završna konferencija projekta novo izgrađenog poslovno-uslužnog centra Trilj. Svrha ovog projekta doprinosi razvoja poduzetničkog okruženja na području grada Trilja i Cetinske krajine. Niz pozitivnih stavki razvit će se iz poslovno-uslužnog centra Trilj, među kojima su dostupnost, poboljšanje kvalitete poduzetničko-poslovne infrastrukture, povećanje broja proizvoda i usluga, poticanje malog i srednjeg poduzetništva kao i zapošljavanja. Ovaj infrastrukturni objekt je doista najbolji mogući način potpore jedne jedinice lokalne samouprave razvoju poduzetništva na njezinom teritoriju. I siguran sam da će ovaj poslovni centar u narednim godinama generirati što kroz nove ideje, što kroz poduzetničku aktivnost, dodanu vrijednost ne samo za grad Trilj, već općenito za ovaj dio Splitsko-dalmatinske županije. Drago mi je da ovakvi projekti u posljednje vrijeme se polako dovršavaju iz operativnog programa diljem Hrvatske i siguran sam da je ovo jako dobro utrošenih 20 milijuna kuna. Projekt poslovno-uslužnog centra Trilj je vrijedan 2,7 milijuna kuna, od čega je gotovo 100% europskih bespovratnih sredstava. Ovaj projekt, osim financijskim sredstvima, podržali su grad Trilj i Splitsko-dalmatinska županija. Razliku je našao, imao grad zajedno s dijelom sa županijom i vjerujem da perspektiva ovog područja je zacementirana što se tiče mogućnosti za razvoj gospodarskih aktivnosti, s obzirom da će ovi projekti, to jest ovi objekti, biti na raspolaganju sadašnjim, budućim i novim gospodarstvenicima. Svi projekti koji se grade i rade, oni su beskorisni ukoliko nema čovjeka, ukoliko nema života. Zato je najbitniji demografski projekt. A sastavni dio demografskog projekta su upravo ovakvi projekti poput ovog Puca Trilj. Zato jesmo vrlo intenzivni partneri bili, vidjeli ste, gotovo pa su domaćini ovom Pucu Trilj, jer je naša arena nositelj svih aktivnosti, a paralelno s tim i krajnje korištenje ovih inkubatora i Puca Trilj će biti i galeninski laboratorij, odnosno Farmagal u Dugopolju. Naime, više značan je vrijednost ovog projekta. Prije svega, strateški nalazi se na gotovo pola puta autoceste koja prolazi kroz našu županiju. Pristupačan je i cijelom Imotskom kraju, cijelom Sinjskom kraju, pa sve gore do izlaza autoceste iz naše županije. S druge strane, mlade obitelji ovdje mogu početi život iznova. Uz demografske mjere, tu je tvoj dom, mogu početi formirati svoj poduzetnički život. S treće strane, ovdje se privlači i stanovništvo koje živi u ovom kraju sa biljem, travama. Ja se sjećam, nešto sam stariji, pa se sjećam kad su naši stari ljudi brali i smilje i sve ostale stvari i nosali daleko na otkup u kopilicu u Split. Danas to imaju na kućnom pragu. Treba ih animirati, treba im davati poticaje i poslije toga oni ovo mogu koristiti. Nedaleko odavde naš Farmagal koji to u konačnici može proizvoditi i vjerujte mi, sve dame svijeta će na te kozmetičke preparate uistinu biti sklone uzimati takve kozmetičke preparate iz našeg Farmagala, ali sve zahvaljujući
Pucu Trilj. Partneri ovog projekta su javna ustanova RERA i poduzetnički inkubator KLIS, dok je korisnik grad Trilj. Napravljene su tri objekta, ukupne površine skoro 4000 kvadrata sa 29 funkcionalnih jedinica, opremljenih potpuno uredskim namještajem, laboratorijskim namještajem, internetom, voda, struja, čajne kuhinje. Potencijal je velik, nastavljamo dalje ovaj projekt sa centrom kompetencija na kojem radi 55 ljudi, 16 novo zaposlenih osoba će biti, od toga najavljujemo da će ovdje raditi 4 osobe, odnosno gore u laboratoriju. Velik je potencijal, idemo na razvoj 15 novih inovativnih proizvoda, koja je došla, u stvari poruka dolazi od poduzetnika. Poduzetnici zapravo tražili nekakav način da im pomognemo na neki način. Omrežili smo znanstveno-istraživačke institucije, vidjeli ste da ovdje imamo čak i prostore koje će koristiti Institut Ruđer Bošković, Kemijsko-tehnološki fakultet, veterina i agronomija iz Zagreba, Institut zadranske kulture, dakle imamo eminentne stručnjake, priliku imamo, svakodnevno dobijamo upite za suradnju. Zadnju suradnju sam stvarili sa Prehrambeno-tehnološkim fakultetom. A slijedi i nabava CO2 ekstraktora. Nešto inovativno, zaista je i skupo, to moram kazati. Uspjeli smo pripremiti dobro ovaj projekt, prošao je. Radi se uređaju koji će ekstrahirati, osuđujem se kazati, sve što vrijedi u pojedinom suhom tvari. Dakle, usporedbe radi, danas destilacijom bilja, osušenog bilja, dobivamo 0,5 do 0,6 nečega iz 100 kila. Naš novi uređaj po procjenama, po analizama, po tablicama koje imamo priliku vidjeti, iz tih istih stvari bi treba izvlačiti jedno 12 do 15 puta više i čistih tvari. Ustanova CEKOM Trilj prvi je stanar ovog novog objekta koji obećava. Mi smo ujedno i dobri partneri, suradnici same izrade projekta i puca i nekako i red je da uzmemo tu štafetnu palicu i pojavimo se prvi u ovom prostoru. Ja sam i na zahvali gradonačelniku kazao da nam je to i čast i obaveza i da ćemo učiniti sve da budemo pravi gospodarstvenici, da ove pristojno velebno izgrađene objekte uistinu čuvamo, da ih unaprijedimo, da nađemo nove stanare i da se ovdje zapravo stalno nešto događa. A kako bi ovaj prostor odmah i zaživio, triljski gradonačelnik poručio je da će prva tri para imati priliku proslaviti vjenčanje besplatno u ovim prostorima. Kroz malo šale, ali u biti možemo to reći i ozbiljno, da bi vrlo rado kad popuste ove mjere dozvolili tri daj Bože i više vjenčanja, dakle dozvolili bi besplatno korištenje ovog prostora, parkinga, struje, vode, razglasa, svega onog što treba. Normalno ne možemo sve dati, pa tako da ćemo nešto mladima ostaviti, organizaciju cateringa i ostalog. Tako da je malo šala, ali može se shvatiti i ozbiljno kao poruka da ovaj prostor nije samo primarno, kao što je primarno određen za gospodarske aktivnosti, može poslužiti i za ovo drugo. Ovaj moderan objekt zasigurno će utjecati pozitivno na trendove u Trilju i okolici. HDZ-ov kandidat za splitskog gradonačelnika Vice Mihanović ima u planu zajedno sa susjednim gradovima izgraditi kompostanu u Kaštel Štafiliću. Grad Split se mora nastaviti razvijati u smjeru zelenog grada u kojem briga za okoliš predstavlja nužnu brigu i potrebu građana. Tako će se koračanje temeljiti na pravilnom upravljanju otpadom, izgradnjom adekvatne infrastrukture i različitim aktivnostima pomoću kojih će se povećati stopa odvajanja otpada. Vice Mihanović donosi konkretne ciljeve kojima će se stopa odvajanja otpada na mjestu nastanka povisiti. Već su poduzeti koraci kojima će stopa odvajanja otpada porasti do 60% i stopa biorazgradivog otpada za najmanje 40%. Ovaj proces nastavit će se kroz edukativno-informativne aktivnosti o razdvajanju otpada putem medija, društvenih mreža, radionica po dječjim vrtićima i školama, ali i edukacije po gradskim kotarevima, mjesnim odborima i ostalim značajnim institucijama, govori Mihanović. Nabavit ćemo podzemne i polupodzemne spremnike ukupne vrijednosti 20 milijuna kuna, kojima će se na približno 100 lokacija smanjiti broj odvoza i radnika, kao i neugodni mirisi i problem gomilanja otpada. Ovaj projekt će također i vizualno uljepšati grad, kaže Mihanović, i ističe kako je planirana i naplata usluge gospodarenja otpadom po količini otpada predanog na zbrinjavanje na bazi onečišćivač plaća.
Uvešćemo i elektronsku evidenciju odvoza otpada, govori Mihanović, koji u planu ima izgraditi 4 nova reciklažna dvorišta do kraja 2022. godine. Definirana je i lokacija sortirnice. Sortirnicu planiramo izgraditi na području sjeverno od odlagališta Karepovac. Kada završimo studijsko-projektnu dokumentaciju, ishodimo lokacijske dozvole, cilj je prijaviti se na pozivni natječaj za dobivanje bespovratnih sredstava Europske unije, te u konačnici osposobiti sortirnicu u 2024. godini, kaže Mihanović, koji ima rješenje i za kompostanu. Kompostana će biti izgrađena na zajedničkoj lokaciji u Kaštel Štafiliću sa susjednim gradovima i općinama. Cilj je odvojeno prikupljeni biootpad tamo otpremiti i tako proizvesti visokokvalitetni humus. Što se tiče Karepovca, izgradit će se sustav otplinjavanja kako bi se svi nastali plinovi spalili i učinili neopasnim za okolinu, poručuje HDZ-ov kandidat za splitskog gradonačelnika Vice Mihanović. S početkom ove godine započeo je s radom prvi mobilni palijativni tim u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Tako je oko 112 palijativnih pacijenata, odnosno onih kojima se životni vijek nažalost bliži kraju i kojima ni najmodernija medicina više ne može pomoći, napokon dobilo adekvatnu skrb u svom domu. Splitsko-dalmatinska županija napokon je dobila svoj prvi palijativni tim pri Domu zdravlja. Prije su postojala dva palijativna tima koja su držali privatnici, ali oni su dobili zabranu rada Ministarstva zdravstva jer nisu udovoljavali kriterijima. Ovaj prvi palijativni mobilni tim u županiji najviše će biti na raspolaganju pacijentima koji borave u svojoj kući s obitelji ili onima o kojima se nema tko brinuti. Sa ponosom možemo reći da je sa početkom ove godine sa radom započeo prvi mobilni palijativni tim od strane Doma zdravlja Splitsko-dalmatinske županije. Ta usluga je ugovorena sa Hrvatskim zavodom za zdravstveno osiguranje, što znači da je za naše korisnike u potpunosti besplatna. Mobilni palijativni tim pokriva područje čitave naše županije. U planu je ukupno 6 mobilnih palijativnih timova, no vidjet ćemo kako će to ići zapravo sa pronalaskom medicinskog osoblja. U ovom trenutku nam najveći problem stvaraju upravo kadrovski uvjeti zbog nedostatka liječnika, specijalista koji bi bili zainteresirani za rad u palijativnoj skrbi. Zanimalo nas je kakve će zadatke imati ovaj mobilni palijativni tim. Mobilni palijativni tim zapravo ima za zadatak pomoći svim onim pacijentima koji se bore sa teškom uznapredovalom neizlječivom bolesti na način da ublaži njihove simptome koji mogu biti fizičke, psihosocijalne ili duhovne naravi. Oni u skrbi kako pacijenta, tako i njegove rodbine. Koliko takvih pacijenata ima u Splitsko-dalmatinskoj županiji? Pa nekakve procjene su da godišnje čak 2000 osoba treba nekakav oblik palijativne skrbi. U ovom trenutku naši koordinatori koji vode registar palijativnih pacijenata imaju zabilježeno nekih 500 pacijenata kojima je potreban nekakav oblik palijativne skrbi, a mobilni palijativni tim je do sada od početka ove godine obavio nekakvih 60 posjeta kod pacijenata. Prvi mobilni palijativni tim vodi doktorica Maja Božić-Šakić, specijalistica onkologije i radioterapije, te viša medicinska sestra Kadira Silvar. Palijativna medicina kao jedan dio palijativne skrbi je usmjerena najviše na, ajmo reći, uvid u potrebe pacijenta i obitelji, otklanjanje tjelesnih tegoba najizraženijih i asistencija za brojne druge stvari koje mogu biti socijalne tipa, mogu biti nekakvog tehničkog tipa, može biti konzultacija sa drugim službama, savjeti, dostupnosti tog sveg. A intervencije u samim kućama znaju biti, ajmo reći, iznenađujuće, nikad ne znate u šta ulazite. Dakle, od titracije, terapija, preko raznih asistencija u njegi, eliminacija onoga šta čovjeku smeta, da sad u detalje ne idemo, ali od osnovnih fizioloških stvari do sofisticiranih duševnih, jer je to puno kompleksnije od samih simptoma. Mnoge su hrvatske županije prije Splitsko-dalmatinske osnovale palijativne timove i u njima zaposlili mlade liječnike, tek izašle s fakulteta. Ipak poželjno je da ovakvi timovi imaju iskusne liječnike koji se baš ne otimaju za ovo radno mjesto. Moguće da je tako, za sada nije uvijek i svugdje tako, to je služba delikatna na mnogo načina, treba dosta iskustva i nekakvog kapaciteta, čovjek zna u stvari u šta ide i dobar dio liječnika ili nema iskustva, a i same službe naše nisu uhodane, znate, to su nova poglavlja i u zdravstvenom sustavu, tako da je u tom smislu teško, u tom smislu je teško, da.
Područje Splitsko-dalmatinske županije drugo je po veličini u Hrvatskoj i samo jedan tim neće zadovoljiti potrebe svih pacijenata. Zato je u planu osnivanje njih još 6. Za takvu uslugu nije potrebna uputnica, niti se javiti obiteljskom liječniku, znači i sam pacijent ili njegova rodbina kontaktom koordinatora, prijavom znači ili putem mail adrese ili mobitela koji je dostupan na našim službenim stranicama se može prijaviti potreba za nekim oblikom palijativne skrbi. Htjela bih još spomenuti da je pacijentima dostupna i posudionica pomagala, što znači da svi palijativni pacijenti imaju mogućnosti dobiti besplatno na korištenje neko ortopedsko pomagalo, bilo da je riječ o bolesničkom krevetu, antidekubitalnom madracu, hodalici, toaletnim kolicima. A kako bi osigurali neko od pomoćnih pomagala, nužno se opet javiti u Dom zdravlja koordinatorima palijativne skrbi u Vukovarskoj 8 svakim radnim danom od 7 ujutro do 8 na večer. Ivica Pulja, kandidat za splitskog gradonačelnika stranke Centar, dao je podršku u prijedlogu izgradnje multidisciplinarnog centra za djecu i odrasle s autizmom. Riječ je o projektu vrijednom oko 50 milijuna kuna koji bi zadovoljio potrebe djece i odraslih korisnika u Splitu. Splitski centar za autizam trenutno pohađa oko 80 osoba, od kojih je više od 20 odraslih. Prostorni kapaciteti sadašnjeg centra razdvojeni su na dvije lokacije u Rendićevoj i ulici 7 Kaštela, te nisu dovoljni za kvalitetan rad s korisnicima. Zbog nedostatka prostornih kapaciteta radi se u dvije smjene, a stručni suradnici i predmetni nastavnici nemaju primjerene uvjete rada. Uz priljev novih korisnika, realno je zaočekivati da će sljedeća školska godina biti zadnja u kojoj će centar moći primati novu djecu zbog nedostatnih prostornih kapaciteta, poručuje Ivica Puljak. Zato se zalaže za izgradnju novog centra s odvojenim prostorima za obrazovanje i rehabilitaciju. Taj centar prema projektu koji je izradilo sveučilište zajedno sa djelatnicima Centra za autizam je ima otprilike oko 6000 kvadrata i ima i vanjske prostore kao što su park i ostali prostori za rehabilitaciju i za odgoj i za obrazovanje djece. Već se razmišlja o nekoliko lokacija u širem prostoru grada Splita. Taj projekt se može u potpunosti financirati iz fondova Europske unije. Njegova vrijednost je otprilike 50 milijuna eura. I ono što ćemo mi raditi ako nam građani daju povjerenje, mi bismo odmah prionuli poslu da izradimo svu dokumentaciju u prvoj godini mandata, zatim da ga prijavimo na europske fondove i da nakon toga krenemo u realizaciju tog centra. Tim centrom ćemo pokazati da Split zaista je grad koji brine o najvećim civilizacijskim dostignućima, to je najviše brine o ranjivim skupinama. Ovaj projekt bi bio vrijedan 50 milijuna kuna, a moguće lokacije za njegovu izgradnju su između Žnjana i Pazdigrada, dvije lokacije na Kili i Stobreću, te još jedna na Pazdigradu. Taj projekt je sada u fazi da je on u idejnoj fazi, dakle izrađene su biti ideje kako bi on trebao izgledati sa svim elementima koje treba imati. To je dakle, kao što sam rekao, to je centar za autizam koji se bavi odgojem obrazovanjem djece od predškolskog do srednjoškolskog obrazovanja. I zatim i drugi dio tog centra koji je briga za odrasle koji su iznad 21 godine, to je biti rehabilitacija. I sam centar za autizam je nedavno, on je donedavno bio centar za odgoj i obrazovanje, ali odnedavno je promijenio svoju registraciju i sada je centar koji se bavi rehabilitacijom. I to je, doduše, ta transformacija nije skroz završena i ona mora završiti tako da se sada vidi ko će financirati recimo djelatnike koji se bavi rehabilitacijom. I još moram napomenuti da je taj centar nije to samo projekt grada Splita, to je projekt koji ima veći doseg, to bi trebao biti regionalni centar za autizam i on se mora napraviti u suradnji sa ostalim jedinicama i lokalne samouprave, ali i sa županijom isto tako i sa okolnim županijama. Da bi Split zaista bio centar svita, mora znati uključiti sve ljude koje ima sa svim svojim talentima, poručuje Puljak. I to je Split kakav ja želim, to je Split koji će postati centar brige za druge, to je Split koji će postati centar pozitive, to je Split koji će postati centar svita. A veliki nedostatak grada Splita su i nedostatak biciklističkih staza. Grad biciklista koji je i da treba graditi staze, ali to je povezano sa rješavanjem problema parkiranja. Jer ne možete vi, opet ljudi moraju negdje parkirati, a ne možete vi skloniti auto s ulica silom, morate omogućiti ljudima da mogu parkirati da bi se onda oslobodio prostor i za bicikl.
Kandidat stranke Centar za splitskog gradonačelnika ovog puta nije želio komentirati svoje političke oponente, niti njihove javne istupe. Monsignor Ranko Vidović imenovan je hvarskim biskupom. Odluku o imenovanju donedavnog župnika i upravitelja prasvetišta Gospe od Otoka pročitao je splitsko-makarski nadbiskup Marin Barišić. Novi hvarski biskup rođen je u Vidonjama, a završio je sjemeničnu gimnaziju, nakon čega je upisao teologiju u Splitu. Poziv ga sada vodi vjernicima na otoke. Uz molitvu gospodnji pozdrav. Evo službenica gospodnje. Zdravo Mario, milosti puna, gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Započelo je predstavljanje novog hrvatskog biskupa odlukom pape Franje, donedavnog župnika i upravitelja prasvetišta Gospe od Otoka u Solinu, don Ranka Vidovića. Sveti otac prepozna u tebi revnost kojom si privlačio ljude Kristu, pa te je našao doličnim za nove zadatke u crkvi. To je dugogodišnje pastoralno iskustvo koje si stjecao kao svećenik, župnik i dekan u našoj nadbiskupiji, sada će doći do novog izražaja u hvarskoj biskupiji. Dugo te osobno poznajem i uvjeren sam da ćeš svojom otvorenošću i neposrednošću znati biti otac i brat svećenicima, redovnicima, redovnicama i svim ljudima dobre volje u tvojoj novoj biskupiji, otocima Hvara, Brača i Visa. Novi hvarski biskup pohađao je sjemenišnu gimnaziju u Splitu, nakon čega upisuje teologiju, a za svećenika je zaređen 1986. godine. Novi hvarski biskup Monsignor Vidović istaknuo je da promjene nisu jednostavne. Znam da činim korak u nepoznato u svakom smislu, ali siguran sam da će me na tom putu pratiti Božja ruka i zagovor Majke Marije. Zato sam zahvalan nebeskom Ocu, velikom svećeniku Isusu Kristu i životvorcu Duhu Svetome na svakom daru i blagoslovu koji osjećam na sebi svakoga dana. Hvala i nebeskoj Majici koja mi je bila učiteljica u školi ljubavi i vjernosti, koja me je držala za ruku na mojim životnim putovima. Hvala mojoj obitelji, ponajprije mojim dragim roditeljima, pokojnom ocu i pokojnoj majici, za njihovu žrtvu i ljubav koja me prožima i nosi sav moj život. Redom se tako zahvaljivao novi hvarski biskup za podršku, a obratio se i vjernicima na otocima. Dolazim vam nesiguran koracima, jer im je sve novost, ali otvorena srca, znajući da ljubav može sve pokriti. Nosi vam evanđelje gospodina našega Isusa Krista, koje će nam biti jedini sigurni putokaz u nebeski Jeruzalem. Primite me kako bismo zajedno hodili tim putem. Svećenici su prvi suradnici biskupa, pa zato na poseban način vama, braćo svećenici, upućujem pozdrav i svoje molitve. Zajednički nam je zadatak skrbiti za narod Božji. Hrabrimo jedni druge, klonimo se ogovaranja i strančarenja, budimo otvoreni prema drugima, jedni prema drugima. Ljubimo jedni druge kao što nas Krist ljubi. Božju riječ Monsignor Vidović će tako nastaviti širiti na otocima. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bilo bi to sve o vijestima televizije Dalmacija za danas. U nastavku programa slijedi i vremenska prognoza. Srdačan pozdrav.